Sada je Elmira, idemo odmah jako. Još 5 sekundi, tiše malo. U mjesto stanite. Sad. Ajmo ga. Peskarski, Ejton, ogradu. Njih je 14. Spet i ja ovdje. Samo ravno, samo ravno, puš, no. Puš, puš. Ne vidim ih, ne vidim ih lijevo, ne vidim ih lijevo. Prišli nam desno. Lijevo, tu Jesper. Desno. Lov je, dete. Oh, jedan! Yes, bro. Lov sam, moraš me kao vrat. Ne, pozostaj samo tepe. Ec. Ima lijevo i dosta. Imate ih lijevo, lijevo ih imate, imate i lijevo. Lijevo hode, lijevo hode. Lijevo, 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 puno njih! Lijevo, lijevo, vam dolazi svi. Lijevo ih je puno, idu nam sveđa. Pur desno, pur desno, brzo, stavite u sandvič. Svi idite desno, ne stavite. U sandvič, dolazimo, dolazimo. Dobije jedan. Čekajaj, čekajaj. Pušajte ih. Leđa, Matija, jebo. Leđa. Degenjaj! Nemoj svoje da pucate, alo! Degenjaj, degenjaj, pritik! Ajmo, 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 ajmo! Pušaj, pušaj! Dead! Gdje su pitke? Evo ga! Upaj! Dead! Ajmo, ajmo, ajmo! Bravo, ovo je moguće, bre! Bravo!